Hrvatske šume tvrtka su u vlasništvu Republike Hrvatske, a gospodare šumama i šumskim zemljištem, dakle javnim dobrom. Velika je vrijednost same tvrtke i u njihovim nekretninama, jer upravo tvrtke čini 16 podružnica i čak 171 šumarija. Dobro je poznato kako je u vlasništvu Hrvatskih šuma i niz luksuzno izgrađenih i opremljenih lovačkih kuća, a u svoju bogatu bilježnicu nekretnina šume imaju upisane i ugostiteljske i turističke objekte na Jadranu, i to počevši od Istre pa praktički do Dubrovnika. Prema nekim procjenama, vrijednost Hrvatskih šuma u nekretninama iznosi vrtoglavih 1,250 milijuna kuna. Jedan dio tog bogatstva sredinom travnja otišao je na rok od 15 godina u ruke privatnika. Naime, ugostiteljski objekti na Jadranu našli su se 7. veljače ove godine na natječaju za zakup poslovnih prostora ugostiteljskih objekata za odmor u vlasništvu Hrvatskih šuma. Zainteresirani ponuđači tako su na mogućnost zakupa dobili 20 objekata na Jadranu, bilo da je riječ o odmaralištima, vilama, apartmanima ili pak lugarnicama koje obuhvaćaju preko 500 kreveta. Prema uvjetima natječaja, između ostalog, pravo prvenstva zakupa imale su one ponude koje su željele sve objekte u svoje okrilje. Tražila se jamčevina od 100.000 kuna kojom se garantirala ozbiljnost ponude, a na adresu Hrvatskih šuma stiglo je 11 ponuda. Među njima najveću cijenu zakupnine ponudila je tvrtka Agroturizam Čemernica iz Gračaca, ponudivši godišnji zakup za sve objekte 2 milijuna i 199 kuna. Dok je zagrebačka tvrtka Krula svoju ponudu poslala na 1 651 200 kuna i posao dobila. Na cijeli natječaj žalili su se u Agroturizmu Čemernica, svjesni činjenice, ali uvjereni kako je natječaj od prvog dana raspisan i namijenjen upravo Kruli. Razloga za takvo uvjerenje suvlasnik Agroturizma Čemernica Branko Dobiš ima više, a sve kreće predajom natječajne dokumentacije za zakup objekata na Jadranu 3. ožujka ove godine. Potom sam dobio poziv 14.3. od jednog svog prijatelja ovdje iz Gračaca koji mi je zvao me na kavu i tad mi je nuđeno novci da odustanem od natječaja. Gdje mi je rečeno da bolje da uzmem novce nego da me izbace sa braniteljima i tako dalje i tako dalje. Koliko vam je nuđeno? 5000 eura mi je nuđeno. Tražili su me broj telefona, da on ima prijatelja u Zagrebu koji to sve vodi i koji bi želio sastanak sa mnom. I Dobiš se nalazi s, kako kaže, Brunom Dobranićem u Zagrebu. U međuvremenu put u Zagrebu su me zvali 20 puta. Našao sam se sa gospodinom Dobranićem. Tako se predstavio, Bruno Dobranić, u hotelu Antunović, gdje sam već dobio gotov papir da potpišem, da odustajem od natječaja. Što sam ja rekao da ne mogu, ja nemam pravo potpisa, niti želim to napraviti, dok ne moj suvlasnik i direktor firme ne odluči o tom. Pokušali smo priču provjeriti i s gospodinom Dobranićem. Halo, dobar dan. Gospodin Bruno Dobranić. Ja sam, izvolite. Romana Pavlović s Mreže TV. Ovako, radimo jedan prilog vezano uz zakup ugostiteljskih objekata na Jadranu. Pa vas zovem vezano uz vaš sastanak u hotelu Antunović sa gospodinom Brankom Dobišem. Jer gospodin Dobiš tvrdi da ste mu nudili da potpiše da odustaje od natječajne dokumentacije. Možete li to komentirati, molim vas? Nema nikakav komentar. Pa jeste li bili na sastanku s gospodinom tada? Nemam nikakav komentar, gospođo. Dakle, Dobranić nema komentara, a Dobiš se prisjeća kako su upravo nakon tog sastanka krenule nevjerojatne ucjene i prijetnje, kako prema njemu, tako i prema njegovu poslovnom partneru i direktoru Agroturizma Čemernica, Peri Bošnjaku, koji živi i radi u Beču. Subota 15. par puta su me pokušavali zvati, nisam se htio javiti. U međuvremenu sam dobio preko prijatelja informacije da me neki ljudi traže i da mi prete. A također i gospodinu Peri Bošnjaku da prete gore u Beču. Da su se raspitivali o njemu, o njegovoj djeci, familiji i tako dalje. Kako su bile prijetnje? Pa da pazimo što radimo, da odustanemo od tog, da sigurno mi nećemo dobiti, da na bilo koji način ćemo izaći iz toga. Rekao, ok, ja se ne bojim, pa idemo dalje. A dalje znači opoziv direktno predsjednik uprave Hrvatskih šuma, gospodinu Ivanu Paveliću, jer Dobišu nije bilo jasno tko mu prijeti i zašto, ima li to kakve veze s Hrvatskim šumama. Ponedjeljak ujutro, to je bilo 17. zovem gospodina Pavelića i to mu sve prenosim. On je rekao da dođem utorak ujutro na sastanak, što sam i napravio, ali sam u međuvremenu još
ponedjeljak je to bio, zvao i gospodina Bišćana, koji mi je rekao da je neko u naše ime, neka ženska osoba zvala, da mi odustajemo od natječaja. I Bišćan je preneo da to ne može, da mora ići napismeno, što se povezuje s onim papirom koji sam ja trebao potpisati. Utorak je na sastanku bio gospodin Bišćan Pavelić, bio je njihov odvjetnik Danko Kralik i bio je Prgomet, član nadzornog odbora, gdje sam ja to sve iznio, što je gospodin Prgomet rekao da to nije točno, da to mi blatimo u Hrvatske šume, i uzeo je našu natječajnu dokumentaciju i počeo je to listat, bacat da to nije dokumentacija, da to nema veze s vezom, da to treba biti uvezano pod brojem i tako dalje. Gdje mu je gospodin Kralik, njihov pravnik, ustao se i rekao da je dokumentacija odgovara identično našem natječaju, njihovom koji su oni dali. Ja sam rekao da idem, poslije ovog da idem na USKOK. Tad su oni rekli sastanak je završen, Pavelić mora već kod Jakovine. Postavlja se pitanje zbog čega je uopće do sastanka i došlo, i to u vrijeme natječajne procedure i zašto se u sjedištu Hrvatskih šuma razgovaralo s jednim od ponuditelja. Inače spominjani Mijo Prgomet, član je nadzornog odbora Hrvatskih šuma, ali bez komentara na cijeli slučaj i on je ostao. Halo. Halo, dobar dan. Gospodin Mijo Prgomet. Jesam. Romana Pavlović, Mreže TV. Ovako, ja bih vas molila odgovore, pitanje vezano uz zakup ugostiteljskih objekata na Jadranu. Pa me zanima kako je moguće da je tvrtka Krula, kako komentirate činjenicu da je dobio, odnosno vaš susjed da je dobio natječaj, odnosno posao zakupa? A to trebalo je pitati Hrvatske šume, ja zaista. Pa vi ste član nadzornog odbora? Nemam pojma. Pa ali vi ste član nadzornog odbora i bili ste na sastanku u Hrvatskim šumama gdje je bio gospodin Dobiš. Nije li to sukob interesa? Halo? Halo? Od tog sastanka na koji odgovor od Prgometa nismo dobili, već samo poklopljenu slušalicu, Dobiš kaže da nikakvih kontakata s nikim iz Hrvatskih šuma nije imao. Nisam se imao kome govorio pravda, da znam kad će biti, da znam da li smo dobili, nismo dobili, ali po svemu sudeći da smo dobili iz ovih svih događanja prije, da smo bili najbolji, jer niko ti ne nudi novce da odustaneš ako nisi najbolji. U međuvremenu je 14. travnja potpisan ugovor s tvrtkom Krula d.o., inače tvrtkom koja je tek u siječnju ove godine osnovana i to s temeljnim kapitalom od 20.000 kuna. Potom se javila na natječaj Hrvatskih šuma i u travnju potpisala posao snova. U službenom objašnjenju i odluci Hrvatskih šuma koje imamo u posjedu stoji da je agroturizam Čemernica izuzeta iz natječaja zbog razloga da nije u cijelosti podmiren njihov porezni dug. 23. gospođa Tomljenović Prica je telefonski tražila poreznu prijavu, porezni dug od poduzeća Agroturizam Čemernica, što nije smila, zna se kako se to radi i nema veze. I tad je dobila čistu poreznu prijavu. Na koji način je to pokušala? Putem Hrvatskih šuma iz Gračaca, a nakon tog je gospođa otišla i podigla poreznu karticu našu. Dakle, prema riječima gospodina Dobiša, djelatnica Hrvatskih šuma ovdje u Gračacu dobila je direktivu iz Zagreba, točnije iz uprave Hrvatskih šuma, da pođe u poreznu upravu ovdje nedaleko i sazna ima li gospodin Dobiš porezni dug. Čuli smo kad je bio natječaj Hrvatskih šuma vezan za zakup ugostiteljskih objekata da ste išli provjeriti porezni dug firme Agroturizam Čemernica u poreznu upravu. Jesam. Da, i zbog čega? Pa zato što je direkcija, to jest direktor, tražio da se to ode u poreznu upravu i tražio tu u stvari potvrdu, jer je bila potvrda, ne znam, s nekim određenim datumom i onda je trebalo opet 2 tjedna unaprijed još to provjeriti. A u biti se provjeravalo da Čemernice imali poreznog duga ili ne? Tako je. I to je nešto što porezna uprava izdaje bez problema i to su oni meni dali ta dva papira, bio je gospodin Dobiš sa mnom. I on je to isto znao da treba, bio je dug nešto sitno, nekih 3.000 kuna. Dobiš oštro opovrgava da je bio bilo s kime u poreznoj upravi u Gračacu i dodaje kako je njihov porezni dug u potpunosti bio podmiren i ni u kom slučaju nije mogao biti razlog poništenja njihove ponude na natječaju Hrvatskih šuma. 23. Republika Hrvatska, to je točnije porezna uprava, Ministarstvo financija iz Zagreba vraća povrat poreza na naš račun, što je se vidi iz računa. Da smo dužni lipu, sigurno ne bi niko ništa vratio, ali po zakonu ne smije vratiti.
Šta je se tu desilo, ne znam. I nakon svega toga veliko razočaranje, kaže Dobiš, i nevjerica da se u Hrvatskoj takve stvari još uvijek događaju. Nikakve povratne informacije se nema. Iz nekih izvora sam saznao da je uklonjena jedna uplatnica od 200 još nešto kuna. Kogod zbroji ove uplatnice, kogod zbroji, vidjet će da je 200 još nešto kuna pretplata poreza, a ne minus poreza. Poveze sve sa slavonsko-brodskim lobijem SDP-a. Naime, predsjednik uprave Ivan Pavelić dolazi iz Slavonskog Broda i bliski je prijatelj još iz djetinjstva ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine, koji ga je postavio za šefa Hrvatskih šuma. Naime, dobro je poznato kako još u vrijeme dok je ministar Jakovina vodio svoj privatni biznis, osiguravajuća kuća u kojoj je bio Pavelić mu je dala 60.000 eura kredita. Spominjan je Mijo Prgomeć, član nadzornog odbora Hrvatskih šuma, također dolazi iz Brodsko-posavskog kraja, a trenutna adresa mu je u Zagrebu u Maršanićevoj ulici 12. I zaista zanimljivo, tvrtka Krula d.o.o. osnovana početkom ove godine ima sjedište u istoj toj ulici na adresi Maršanići 10. Dakle, susjed Mije Prgometa, člana nadzornog odbora Hrvatskih šuma, je Kruno Tkalčević, direktor tvrtke Krula, koja je prema natječaju Hrvatskih šuma dobila ugostiteljske objekte u zakup. Među ugostiteljskim objektima, apartmanima i vilama koje je tvrtka Krula dobila u zakup od Hrvatskih šuma je i ovih 11 apartmana u Novalji u turističkom naselju Gajac. Apartmani u Novalji samo su dio priče, a u zakupu su i luksuzne vile poput ove u Istri. U cijene zakupa za pojedine objekte nećemo ulaziti, a dovoljno je reći da se primjerice zakupom odmarališta u Lošinju za jedan dan vraća cjelomjesečna zakupnina za isti objekat. No to je stvar ponude, a ono što budi sumnju u pogodovanje zakupniku u tvrtki Krula su pojedine stavke ugovora. Naime, Hrvatske šume obvezale su se za cijelo vrijeme zakupa na sebe preuzeti investicijsko ulaganje objekata iako su oni u zakupu. Također nigdje u natječaju nije stajalo da će zakupac biti oslobođen plaćanja zakupa prvih 6 mjeseci, što je u startu Kruli ušparalo preko 100.000 eura. A ono što je najzanimljivije je članak 20 potpisanog ugovora između Krule d.o. i Hrvatskih šuma. A članak kaže, ukoliko bi do raskida ovog ugovora došlo uslijed pravomoćne odluke suda temeljem tužbenog zahtjeva nekog od ponuditelja iz javnog natječaja 7.2.2014. ugovorene strane sukladno utvrđuju da će zakupnik ostvariti prava na naknadu štete koju ugovorene strane ugovaraju iznosu od 50.000 eura, uplativo u kunskoj protuvrijednosti prema srednjem tečaju HNB-a na dan plaćanja. A do sudskog spora zasigurno će doći, jer gospodin Dobiš slučaj je prijavio na mnogobrojne adrese. Svim nadležnim institucijama sam se obratio, koje trebaju da znaju i koje bi trebale postupati potom, s tim da smo podnijeli i tužbu na sudu. Samo mi možemo tužiti, naše poduzeće može tužiti, oni dobivaju 50.000 eura. Zanimljiva situacija. Kogod je posao dobio, dobro je dobio, kaže Dobiš, jer ima perspektivu. A moja tvrtka Agroturizam Čemernica u natječaju nudila još dodatna ulaganja od gotovo 2 milijuna eura u postojeće objekte, zapošljavanje 200 ljudi, a bili smo razradili i kompletan poslovni plan. Naravno, u cijeloj toj poslovnoj priči, kaže Dobiš, povlašteni status ljetovanja imali bi radnici Hrvatskih šuma. Kogod da to uzme, vidi svoju budućnost, svojih ljudi koji rade s njime, vidi, ima priliku, može ostvariti dobit, može, na kraju može to i kupiti, jer ima pravo otkupa, mogu se zaraditi lijepi novci, svi u ovom cijelom slučaju svi mogu profitirati jako dobro. I tako iz okrilja Hrvatskih šuma jedan dio biznisa otišao privatniku. Na koji način i kako, možda će jednog dana istraživati USKOK, jer svoju halvariju natječaja s Hrvatskim šumama Branko Dobiš prijavio je njima. Mi će tu puno stvari za istražiti jer puno pitanja ostalo je visjeti u zraku. Mi smo ih postavili predsjednik uprave Hrvatskih šuma Ivanu Paveliću, ali sve što smo dobili je šturi odgovor glasnogovornice Hrvatskih šuma Ane Juričić-Musa da je natječaj za zakup ugostiteljskih objekata sproveden u skladu sa zakonom. Je li u skladu sa zakonom ili ne, na USKOK-u je da istraži, jer prijava Branka Dobiša u jednoj od njihovih ladica.